Draga djeco, mame i tate, djedovi i bake, susjedi i susjede, stričevi i strine, dragi gosti, dragi prijatelji, srdečan pozdrav i dobro nam došli! Prije svega, želimo vam sretan i blagoslovljen Uskrs. Drago mi je što ste se okupili u tako velikom broju, i nadam se da ćete se zajedno s nama lijepo družiti na ovom uskršnjem koncertu koji su za vas priredili upravo Dječji zbor Pahuljice koji su ovdje pred vama. I udruga dragovoljaca Domovinskog rata, podružnica Novi Zagreb. I moram odmah na početku reći da je sam prihod s ovog večerašnjeg uskršnjeg koncerta namijenjen djeci dragovoljaca Domovinskog rata iz Novog Zagreba, dakle onima kojima je pomoć i najpotrebnija. I upravo zbog toga jedan pljesak za organizatore ovog koncerta. Vidim da ste dobro raspoloženi, odmoreni i da ćete uživati zajedno s nama uz Dječji zbor Pahuljice i goste koji su došli i koji će svi besplatno nastupiti samo za vas. Moram vam reći to da je ovaj Dječji zbor Pahuljice osnovan još 1985. godine, što znači da ove godine slavi 10. godišnjicu postojanja i oni će tamo negdje na jesen održati jedan grandiozni koncert na koji ste i vi pozvani, evo već sada, da dođete i da uživate u povodu 10. godišnjice rada. Da, slobodno zaplješite, 10 godina nije mala stvar. Tako je. A pogledajte kako su mali. Evo, njih ima negdje 80-ak članova, a uzrast je od 3 godine. Evo, pogledajte kako je mala ova djevojčica. Kako se ti zoveš? Paula se zove, a koliko imaš godina? 3. Eto, što sam vam rekao? 3 godine već ima. A naravno i oni stariji imaju i 12 godina. Dakle, od 3 do 12 godina u Dječjem zboru Pahuljica. Lijepo pjevaju, ali morate priznati da su i lijepo odjeveni. Jel vam se sviđaju? Sviđaju se. E, to je iz Boa Shopa u Masarikovoj ulici broj 14. Malo reklame, jel? Neće škoditi. A sada vam želim predstaviti i glavnu voditeljicu Dječjeg zbora Pahuljice, Ivančica Matković-Kezele. Ismeta ste čuli, Ismet Kurtović, on je kompozitor, aranžer, dakle on sve radi za Dječji zbor Pahuljice. Evo, jedan pjesak iza Ismeta. I sada, kad smo čuli prvu pjesmu koja se zove Pahuljice, dakle posvećena Dječjem zboru Pahuljice, evo jedne Jasne. O kojoj Jasni je riječ, reći će vam oni. Drugova
Štitimo okoliš. Ne stvarajmo divlja odlagališta. Organizirano se oslobađajte glomaznog otpada. I to je to.